Dragi moji osmaci, dobrodošli na online platformu. Danas ćemo emitovati nastavnu jedinicu vezanu za 8. razred, za vas, učenike. Ono što ćemo danas raditi jesu nezavisno složene rečenice. I ja ću vas voditi kroz tu temu. Moje ime je Salim Husejnović i profesor sam bosanskog jezika i književnosti. Rekli smo da ćemo danas da govorimo o nezavisno složenim rečenicama. Krenut ćemo šta je to zapravo nezavisno složena rečenica. Nezavisno složene rečenice nastaju povezivanjem i njihove surečenice nisu u međusobnom odnosu zavisnosti. Iako su povezane u nezavisno složenu rečenicu, surečenice su nezavisne jedna od druge. U primjerima ispod možemo to pogledati u suštini o čemu govorimo. Primjer prvi rečenica: Jasmin čita, Sara pjeva. U primjeru te rečenice imamo dvije proste rečenice, a primjer broj 2 gdje nam stoji nezavisno složena rečenica: Jasmin čita, a Sara pjeva. U čemu je razlika između ove dvije rečenice? Razlika je u tome što između prve dvije rečenice kao granica rečenica nalazi se tačka i samim time one su nezavisne jedna od druge, samostalne su rečenice. U drugom primjeru Jasmin čita, a Sara pjeva, međugranična granica gdje je bila tačka zamijenjena je zarezom. Sada smo dobili jednu složenu rečenicu. Zašto smo dobili složenu rečenicu? Jer imamo dva predikata. Predikati su vam podvučeni i napisani crvenom bojom. Ispod prvog predikata ili prve klauze stoji Jasmin čita. Ispod piše da je to prva surečenica. Ispod druge tamo rečenice gdje stoji a Sara pjeva je druga surečenica. Samim time ove dvije surečenice su formirane u jednu nezavisno složenu rečenicu. Kakve mogu biti nezavisno složene rečenice prema veznicima? One prema veznicima mogu biti vezničke, takav odnos se naziva spajanje. Nezavisno složene rečenice u kojoj se surečenice povezane veznicima imamo primjer ispod dolje. Amir piše ispit i pazi na vrijeme. Amir piše ispit, pazi na vrijeme, međurečenična granica narušena je veznikom i. Samim time veznik i je spojio ove dvije proste rečenice u nezavisno složenu rečenicu. Drugi primjer je neveznički gdje imamo nizanje. Kad govorimo o nizanju, međurečenična granica je narušena zarezom. Na primjer, Amir piše ispit, pazi na vrijeme. Prva surečenica je Amir piše ispit, druga surečenica pazi na vrijeme. Između ove dvije rečenice više nemamo tačku nego zarez. Kakve mogu biti nezavisno složene rečenice prema sadržaju surečenice? Ovdje smo napravili jedan vid podjele nezavisno složenih rečenica. U prvoj koloni imamo naziv nezavisno složenih rečenica, to su sastavne, suprotne, rastavne, isključne i zaključne. U drugoj koloni nam se nalaze primjeri za svaki od ovih tip rečenica. Sastavna rečenica: učenik piše zadaću i sluša muziku. Veznici sastavnih rečenica su, kao što vidimo, i, pa, te, ni i niti. Da li se one odvajaju zarezima? Ne. Drugi primjer rečenica su suprotne rečenice. Primjer je: radio sam, ali se nisam umorio. Veznici ovih rečenica su a, ali, nego, već i no. Da li se one odvajaju zarezima? Da. Treći tip rečenice je rastavne rečenice. Primjer za rastavnu rečenicu je ili radi ili odustane. Veznici, najčešći veznici rastavnih rečenica je veznik ili. Da li se one odvajaju zarezima? Ne. Četvrti tip rečenice je isključna rečenica. Svi govore, samo on šuti. Veznici su samo, jedino, tek, samo što, jedino što i tek što. Da li se one odvajaju zarezima? Da. Peti primjer su zaključne rečenice. Potrudio si se,
zato si nagrađen. Veznici zaključnih rečenica su zato, dakle, stoga, da. U okviru ovog nastavnog sadržaja nešto ćemo sada više reći o prvoj vrsti nezavisno složenih rečenica, to su sastavne rečenice. Kakve su to nezavisno složene sastavne rečenice? Nezavisne složene rečenice u kojima su rečenice imaju isti smjer i slažu se u cjelinu zbog nekog zajedništva u sadržaju ili izrazu, zovu se sastavne kopulativne rečenice. Na primjer, Ema je pošla u školu i stekla je nove prijatelje. Primjeru koji možemo da vidimo, strelice ispod surečenica nam pokazuju smjer klauza kretanja unutar rečenice. Što vidimo iz navedenih strelica da obje klauze slijede jedna iza druge. Veznik koji se nalazi između klauza je veznik i. Dječak sjedi pored prozora i posmatra pticu na grani. U prvom primjeru imamo veznik i. Kad pogledamo ostala dva primjera, vidjet ćemo. Rečenica je ostala ista, promijenili smo samo veznike koji se nalaze između tih surečenica i vidjet ćemo da sadržaj rečenice se nije promijenio. Dječak sjedi pored prozora pa posmatra pticu na grani. Dječak sjedi pored prozora te posmatra pticu na grani. Šta nam to govori? Da veznike i pa te možemo koristiti uvijek, bez obzira na primjer rečenice, ako oni iskazuju zajedništvo dvaju rečenica. Veznici sastavnih rečenica ni i niti javljaju se samo u odričnim rečenicama i oni su međusobno zamjenjivi. Ovdje posebno trebamo napomenuti da veznici ni i niti dolaze samo u odričnim rečenicama. Pa na primjer, ja se s vucima nisam rodio, niti sam s njima odrastao. Ja se s vucima nisam rodio, ni s njima odrastao. Iz ovog primjera vidimo da i prvi i drugi tip rečenice su odrične rečenice, imamo odrični oblik glagola, a veznici koji se nalaze između rečenica su ni i niti koje možemo međusobno zamijeniti, a da se ne promijeni sadržaj rečenice. Druga vrsta rečenice koju ćemo odraditi današnjem našem online času su zaključne rečenice. Kakve su to zaključne rečenice vidimo iz sljedećih slijeda klauza u njihovom šablonu. Nezavisno složene rečenice u kojima se sadržaj jedne su rečenice zaključuje i sadržaj druge rečenice, nazivaju se zaključne rečenice. Zaključne klauze su one klauze kojima se donosi neki zaključak koji logički slijedi sadržaj prethodne rečenice, pa zbog toga kažemo da su zaključne rečenice podvrsta sastavnih rečenica. Veznici zaključnih rečenica. Zaključne rečenice se najčešće povezuju prilozima koji su u ulozi veznika. To su, dakle, stoga, sigurno i zato. Na primjer, bio sam bolestan, zato sam i ostao kod kuće. Druga rečenica, zadržali smo se u školi, stoga smo i zakasnili. Iz navedenih primjera možemo da vidimo da se drugom surečenicom zapravo na neki način zaključuje sadržaj prve rečenice, odnosno ona je logički slijedi iz sadržaja same prve rečenice. Ono što želimo još napomenuti, da na neki način svoje stečeno znanje o nezavisno složenim rečenicama možete provjeriti putem kviza kojeg možete naći na navedenoj stranici, odnosno na navedenom linku koji se nalazi u prilogu ovog slajda.